76 institucija, 110 predstava, 40 popratnih programa, 7 zemalja, 28 gradova i samo jedna noć. Europska noć kazališta, subota 17. studenog. Uživajte u predstavama od jutra do mraka. Upustite se u avanturu, zavirite iza scene pod okriljem noći, pridružite se rijeci znatiželjnika. Europska noć kazališta, www.noc-kazalista.com. Ponekad u 8 sat prođe ulicom tvojom. Ne propustite Noć kazališta u Hrvatskom narodnom kazalištu u Osijeku. Budite dio Europske kazališne noći u kojoj smo vam pripremili brojne sadržaje 17. studenoga od 19 sati. Ulaz slobodan. Dobrodošli u vaš HNK u Osijeku. Medijski pokrovitelji, Glas Slavonije i Slavonski radio.